Bok, ja sam Lucija i sviram rog. Ja sam Tin i sviram trombon. Ja sam Iva, sviram klarinet. Zajedno smo svo troje članovi Gradske limene glazbe Petrinja, jednog od najstarijih, ako ne i najstarije, kulturno-umjetničko društvo u Hrvatskoj. I nalazimo se ovdje u dvorištu prostorija u kojima smo nekada mogli imati probe sve do prije potresa.